Hvaljeni su si Marija, braće i sestre, evo nas i na svetu nedjelju zajedno. Čitamo Sveto pismo, ulazimo u Božju prisutnost, tražimo remu za sebe i molimo po 5 točaka. Danas se vidimo i na svetoj misi kao i svakog dana. Krenimo sa himnom Duhu Svetomu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. O dođi stvorče duše svet, pohodi duše vjernika, poteci višnjom milosti, u grudi što ono stvori ih. Ti nazivaš se tješitelj, blagodat Boga svevišnjeg, studenac živi, ljubav, plam i pomazanje duhovno. Darova 7 razdaješ, ti prste desne očeve, od vječnog Oca obećan, ti puniš usta besjedom. Zapali svjetlo u srcu, zadahni dušu ljubavlju, u nemoćima tjelesnim potkrepljuj nas bez prestanka. Dušmana od nas otjeraj i postojani mir nam daj, ispred nas idi, vodi nas da svakog zla se klonimo. Daj Oca da upoznamo i Krista Sina njegova i u te duha njihova da vjerujemo sve u dilj. Sva slava Otcu vječnomu i uskrslomu Sinomu sa tješiteljem presvetim, nek bude sad i uvijeke. Amen. Pročitat ćemo prvo čitanje knjige Postanka. Reče Gospodin, velika je vika na Sodomu i Gomoru, grijeh je njihov pretežak. Idem dolje da vidim rade li zaista kako veli vika što je stigla do mene pa da znam. Oni ljudi krednu odanle prema Sodomi. Abraham je još stajao pred Gospodinom pa se primače bliže i reče, hoćeš li iskorijeniti i nevina skrivim? Možda ima 50 nevinih u gradu, zar ćeš uništiti cijelo mjesto radije nego ga poštediti zbog 50 nevinih koji budu ondje? Daleko bilo od tebe da tako što učiniš, da ubijaš nevina i kriva, pa da i nevini i krivi prođu jednako. Daleko bilo to od tebe, zar da ni sudac svega svijeta ne radi pravo? Na to reče Gospodin, ako nađem u gradu Sodomi 50 nevinih, zbog njih ću oprostiti cijelomu mjestu. Abraham će opet, ja se evo usuđujem govoriti Gospodinu, ja prah i pepeo, da slučajno bude 5 manje od 50. Bili uništio sav grad zbog te petorice? On odgovori, neću ga uništiti ako ih ondje nađem 45. I dometnu Abraham, ako ih se možda nađe 40, odgovori, neću to učiniti zbog 40-torice. Abraham će opet, neka se Gospodin ne ljuti ako nastavim. Ako ih se ondje nađe možda 30, odgovori, neću to učiniti ako ih ondje nađem 30. I opet će Abraham, još se usuđujem govoriti Gospodinu, ako ih se možda ondje nađe 20, odgovori, neću uništiti grada zbog te 20-torice. Na to će Abraham, neka se Gospodin ne ljuti ako progovorim još samo jednom, ako ih je slučajno ondje samo 10, odgovori, neću uništiti grada zbog te 10-torice. Riječ Gospodnja. Evo, braće i sestre, zaustavite video, pročitajte prvo čitanje još jedanput ili više puta, osluhnite što vama progovara ova riječ. Nedavno smo čitali ovo prvo čitanje, pa smo možda malo više razlagali, pa neću toliko danas. Vidimo kako se Abraham zalaže za narod. Zalaže se i za one koji su krivi, braće i sestre. Nemojmo nikada biti u elitizmu, nikakvom, ni svjetovnom, ni duhovnom. Nemojmo nikada gledati sebe kao neke pravednike, nemojmo uživati u tome da će Bog kazniti tamo negdje nekoga. Vidimo da Abraham, iako hoda u skladu sa Božjim zakonom, iako živi svoj jedan život u skladu i sa Božjom voljom, on zagovara ove što žive svjetovno, što žive po svome, u samovolji, što su zaboravili Boga, a imaju izobilje. Braće i sestre, on ih nije optuživao, iako ih itekako imao za što optužiti. Vidio je veliku nepravdu prema Bogu, vidio je razvrat, vidio je da imaju vjerojatno svoje bogove koje štuju. Dakle, zaboravili su Boga, živjeli su objesno, živjeli su u grijehu i svejedno Abraham moli za njih. Možemo li i mi staviti se u istu takvu situaciju, pa gledajući one koji žive u grijehu oko nas, da ih ne osuđujemo, da zagovaramo za njih, da molimo za njih.
vidimo koliko je Bog milosrdan, koliko Bog želi da se svaka osoba spasi. Kaže, neću uništiti grada zbog te 10. Braće i sestre, on je otišao u Sodomu i tamo je našao samo 4 ljudi koji su živjeli u skladu sa Božjim zakonom. To je Lot, njegova žena i 2 kćeri. I on ih je spasio, izbavio, oni su izašli iz Sodome. Braće i sestre, vidimo da Bog čeka naše obraćenje. Bog čeka obraćenje i ljudi koji vidimo, braćo i sestre, da griješe. Bog želi obraćenje i onih koji nama možda čine zlo, koji su se ogriješili o nas. Braće i sestre, zagovarajmo za svakoga. Ako ćemo zagovarati za svakoga, to ne znači da mi moramo biti bliski sa tim osobama, da moramo biti najbolji prijatelji. Bog želi da imamo agape, ljubav, da imamo želju da je svakome dobro. I naš neprijatelj i poznanici i oni koji stoje u grijehu, žive u grijehu, Bog želi da se svaka osoba spasi i da mi želimo njima dobro. Pa ajmo onda obratiti svoja srca, obrezati svoja srca od osude, od taštine, od uspoređivanja s drugima, od elitizma tog duhovnog, gdje ja sebe smatram boljom, pravednijom, svetijom. Budimo posljednji i to smo neki dan čitali, braće i sestre. Zagovarajmo za druge, praštajmo drugima, ne osuđujmo druge braće i sestre. Evo poput Abrahama, budimo toliko dobročudni da prosimo Gospodina, nemoj ih uništiti, nemoj ih zatrti, daj još vremena, a ne u stanju u kojem često se znamo naći da jedva čekamo kada će više ta Božja pravda. Mi se patimo, mi smo u skladu sa Božjim zakonom, a ovi žive kako žive i sad jedva čekam da se napokon pokaže Božja pravda. Zašto, braće i sestre? Nemojmo se uspoređivati. Nemojmo se uspoređivati ni sa onima koji nam se čine bolji, jer niko ne zna šta nosi koja osoba i koje poslanje koja osoba ima. Koliko je teško osobi vršiti volju Božju u njenim okolnostima, njegovim, iako se nama čini možda jednostavnije, lakše. Budimo u poniznosti, vršimo volju Božju i zagovarajmo druge. Praštajmo drugima, ne osuđujmo druge. Nemojmo sebe uzvisivati, stavimo se na posljednje mjesto i budimo oni koji vide ispred sebe svoje bližnje i koji zagovaraju svoje bližnje. Molim te, Gospodine, smiluj se. Pa makar nam se ne sviđa taj stil života, makar je u gadosti taj stil života, makar je u suprotnosti sa našim uvjerenjima taj stil života, prosimo, molimo Gospodina. Molimo za članove naših obitelji koji su krenuli krivim putem. Molimo, budimo strpljivi, a nemojmo čekati Božju pravdu, Božju kaznu. Budimo poput Abrahama, dobročudni, širokogrudni, velikodušni, zagovarajmo. Vjerujemo da se svaka osoba može spasiti i molimo poput svete Monike, molimo za svoju djecu, za svoje bližnje, zagovarajmo. Bog želi da se svaka osoba spasi i to znači da radimo onda na njivi Božje, da vršimo njegovu volju. Bogu je to milo. Tada se rađaju plodovi, braće i sestre, Duha Svetoga, kada na taj način živimo. Sada ćemo pročitati retke iz 138. psalma. Zahvaljujem ti, Gospodine, iz svega srca, jer si čuo riječi mojih usta. Pred licem anđela pjevam tebi, bacam senice prema svetom hramu tvojemu. Zahvaljujem imenu tvojem za tvoju dobrotu i vjernost. Kad sam te zazvao, uslišio si me, dušu si moju pokrijepio. Zaista uzvišen je Gospodin, ali gleda na ponizna, a oholicu izdaleka poznaje. Kročem li kroz nevolje, ti mi život čuvaš, pružaš ruku protiv gnjevu mojih dušmana. Gospodine, tvoja me desnica spašava. Gospodin će dovršiti što započe zame. Gospodine, vječna je ljubav tvoja, djelo ruku svojih ne zapusti. Evo, braće i sestre, zaustavite video, pročitajte psalam, osluhnite što vama progovara ova riječ. Nastavno na prvo čitanje, nastavno na čisto srce koje bismo trebali imati prema svojim bližnjima,
Obraćamo se Gospodinu kao u jednoj molitvi. Zahvaljujem ti, Gospodine, svega srca jer si čuo riječi mojih usta. Pred licem anđela pjevam tebi, bacam srnice prema svetom hramu tvojemu. Dakle, vidimo jednu zahvalu Gospodinu, iako molimo za iako posredujemo za nekoga, iako tek vidimo blagoslove za koje molimo, a nismo ih u mislima vidimo, a ne vidimo način na koji se to uopće može ostvariti. Zahvaljujem Gospodinu iz svega srca jer si čuo riječi mojih usta. Pred licem anđela pjevam tebi, bacam srnice prema svetom hramu tvojemu. Klanjajmo se Gospodinu, braće i sestre, idimo pred presveto. Ako već ne možete izvojiti vrijeme, ako vam nije usput, imamo svi, Bogu hvala, i mobitele i pametne televizore i svašta nešto, upalite YouTube, imate uživo Euharistiju izloženu, klanjajmo se pred Isusom. Zahvaljujem imenu tvojem za tvoju dobrotu i vjernost. Kad sam te zazvao, uslišio si me, dušu si moju pokrijepio. Evo, braće i sestre, kao i uvijek prisjećamo se kada molimo nešto Gospodina, kako je već Gospodin mene uslišao. Zahvaljujemo jer već imamo, već je Gospodin se pobrinuo za mene, ali ja sada molim za milost koja mi je potrebna u zahvalnosti. Zahvaljujem za tvoju dobrotu i vjernost. Znam da je moj Bog dobar i da je vjeran do vijeka. Moj Bog će meni biti vjeran do vijeka. Meni je samo stajati u savezu s njime. Kad sam te zazvao, uslišio si me, dušu si moju pokrijepio. Sjetimo se, braće i sestre. Kad sam te zazvao, zazvala, ti si mene uslišio, dušu si moju pokrijepio. Zaista uzvišen je Gospodin, ali gleda na ponizna. Gospodin je uzvišen, moj Bog je Bog velik, Sabaot svevladar, ali gleda na ponizna. Dakle, poziva nas psalmist, crkva nas poziva danas da budemo u poniznosti, da se ne uzvisujemo nad nikim. Oholicu izdaleka poznaje. Nemojmo biti oni koje Gospodin izdaleka poznaje po oholosti. Kročim li kroz nevolje, ti mi život čuvaš. Dakle, ako ću ja biti u poniznosti, ako ja zapnem negdje u nevolji, meni Gospodin život čuva. Nemam se čega bojati. I onako se ne pouzdajem u nijednog čovjeka, pa ni u svoje snage. Pouzdajem se u Boga i kad ga zazovem, on mi život čuva, pruža ruku protiv gnjevu mojih dušmana, dakle ni moji neprijatelji meni ne mogu ništa, jer moj Bog pruža ruku između mene i mojih neprijatelja i meni ništa ne mogu njihove strelice, njihovi bilo kakvo oružje koje oni imaju protiv mene. Ruka Gospodnja je između mene i mojih neprijatelja. Gospodine, tvoja me desnica spašava, Gospodin će dovršiti što započe za me. Braće i sestre, znači kada smo beznadni, kada ne vidimo rješenje iz svoje situacije u kojoj se nalazimo, budimo u povjerenju, sjetimo se i proklamirajmo, mene Gospodnja desnica, Božja desnica mene spašava, Gospodin će dovršiti što započe za me. Znači ono što sam započela i ono što mi se čini da nema šanse da ću dovršiti, sjetim se ovog psalma. Zaista se sjetim ovog psalma kada mislim da više nemam snage ili da ne vidim rješenje, izlaz iz ove situacije, često nađem u stvari jedno olakšanje u ovom retku. Gospodin će završiti što je započeo. Šta se ja bojim? Ja i onako vršim volju Božju i onako radim na njivi Božji, pa njemu je u interesu da se to riješi, da se dovrši. Zato imam pouzdanje u Gospodina. Zato hodam u poniznosti. Ja ću napraviti što mogu. Gospodin će dovršiti. Da li sa mnom, da li sa drugom osobom. Uopće nije važno. Važno je da sam ja vršila njegovu volju za vrijeme moga hoda ovdje po zemlji. Gospodine, vječna je ljubav tvoja. Djelo ruku svojih ne zapusti. Vječna je ljubav tvoja. Prisjećamo se da je dovijeka njegova vjernost, njegova ljubav za tebe. Njegova ljubav za tebe, za svakog pojedinca je vječna. Djelo ruku svojih ne zapusti, prisjetimo se. Mi smo prazne posude, mi smo samo djelo njegovih ruku. Ne umišljajmo da smo nikakvi bogovi, nikakvi pravednici, nikakvi sveci, nikakvi bolji od bilo koga drugoga. Mi hodajmo, stojimo u poniznosti, mi smo samo djelo ruku njegovih
i molimo, vječna je ljubav tvoja, djelo ruku svojih ne zapusti, imaj oko nadamnom i pomozi mi da vršim tvoju volju, jer ja sam samo tvoje djelo, niko i ništa bez tebe. Sada ćemo pročitati čitanje poslanice Svetoga Pavla apostola Kološanima. Braćo, s Kristom su ukopani u krštenju, njemu ste su uskrsli po vjeri u snagu Boga koji ga uskrisi od mrtvih. On i vas koji bijaste mrtvi zbog prijestupa i neobrezanosti svoga tijela, i vas on oživi zajedno s njime. Milostivo nam je oprostio sve prijestupe, izbrisao zadužnicu koja propisima bijaše protiv nas, protivila nam se. Nju on ukloni, pribivši je na križ. Riječ Gospodnja. Evo, pročitajmo ovaj prekrasan i prekrasno i kratko drugo čitanje. Osluhnimo što nama progovara ova riječ. S Kristom su ukopani u krštenju, u njemu ste i su uskrsli po vjeri u snagu Boga koji ga uskrisi od mrtvih. Braće i sestre, krštenje, su ukopani u krštenju na neki način kao oni koji smo uronili u vodu i izronili iz nje, su uskrsli. Mi smo po krštenju s Kristom, znači mi smo u Kristu, ali mi se spašavamo po vjeri u snagu Boga koji ga uskrisi od mrtvih. Dakle, za naše spasenje nije dovoljno samo da se krstimo. Potrebna je vjera u Boga, vjera u Isusa Krista koji je otkupio nas i naše grijehe. Po tome se mi spašavamo, braće i sestre. Ne po nekim regulama, ne po nekim običajima, nego po vjeri u Isusa Krista. A da bismo imali uopće vjeru, moramo živjeti sa Isusom Kristom. Da bismo živjeli s njime, čitamo Božju riječ. Da bi to bio jedan kvalitetan odnos, braće i sestre. Svaki dan nova informacija, nove rečenice dolaze u mene. Sva ova muljevita voda stajačica u nama koja se nagomilala kroz određeni period vremena, istih misli, istih problema, istih osvrtanja na grijehe, na prošlost. Znači taj mulj će se potpuno razrijediti ako će svaki dan ulaziti čista voda u ovu posudu. Nova čista voda danas, sutra, 10. dan, 15. dan, 40. dan, tog mulja više nema, braće i sestre. Stavimo čašu sa prljavom vodom ispod pipe, vidjet ćemo da polako nova voda utječe u čašu, a ova polako izlazi. I odjednom je bistrina u nama i u tebi će biti bistrina ako ćeš svaki dan čitati Sveto pismo. Rekla sam da je izazov barem 40 dana to činite, pa vidite da li postoji nekakva promjena u vašem životu, jer se uspostavlja kroz taj period vremena odnos sa Bogom. Produbljuje se vaša vjera. Počinjemo živjeti u skladu sa zakonom i sa glasom Božjim u nama. A to je na naše spasenje. On i vas koji bijaste mrtvi zbog prijestupa i neobrezanosti svoga tijela, i vas on oživi zajedno s njime. Dakle, Isus Krist je umro za svakog od nas. Mi smo umirali u grijesima, ali Isus Krist, dajući sebe da se razapne na križu, on je nas spasio, on je nas oživio. Bog nas je po Isusu Kristu oživio, iako smo bili u prijestupu, u neobrezanosti svoga tijela, svojega srca. To znači da smo deklarirani bili kršćani, ali da smo živjeli na svoj način, u svojoj samovolji, da smo hodali, stajali, boravili u grijehu. Ali iako smo umrli, iako smo bili u prijestupu, on nas oživi zajedno sa Isusom Kristom, Bog, Otac nebeski. Zato, braće i sestre, nemojmo sebe sputavati ako smo puno griješili, ako smo živjeli u grijehu, ako ne možemo sami sebi oprostiti. Pustimo to, to nije do nas. Mi ne možemo sebe osloboditi da smo živjeli pravedno. Cijeli život. Pravednik pada 7 puta dnevno. Ne može se niko spasiti bez Isusa Krista. Nijedna osoba na svijetu. Milostivo nam je oprostio sve prijestupe, izbrisao
zadužnicu koja propisima bijaše protiv nas, protivila nam se. Dakle, braće i sestre, on je nama milostivo oprostio sve prijestupe, a zadužnica, otkud zadužnica? Otkuda naši grijesi? Pa zato jer nismo pratili propise, zato jer nismo živjeli u skladu sa zakonom. I taj zakon je u stvari nama bio kao prokletstvo. Jer je i rečeno u Starom Zavjetu da je proklet onaj koji neće vršiti zakone. A na koncu se ispostavilo da nijedan čovjek ne može u potpunosti vršiti zakone. Ni najomiljeniji od svih ljudi, a znamo da je to bio David, ni on nije živio. Znamo da, itekako dobro znamo, da nije živio u skladu, u potpunosti u skladu sa zakonom. Niko od nas ne može živjeti u potpunosti sa zakonom i Isus Krist je izbrisao tu zadužnicu, te naše zabilježene grijehe u knjizi života. Nju je on uklonio pribivši je na križ. On je tu zadužnicu pribio na križ. Braćo i sestre, nama je hodati u zakonu. I David je hodao u zakonu. Ali nama je dići se kada padamo, kada nismo uspjeli održati zakon. Nama je hodati u skladu sa Božjim glasom. Nama je boraviti u molitvi, u prisustvu Božjem. A naša zadužnica je pribijena na križ po Isusu Kristu koji je otkupio svakoga od nas. Braćo i sestre, mi koji želimo živjeti u skladu sa Isusom Kristom, ne živim više ja nego živi u meni Krist, nama će biti i mrzak grijeh. Dakle, ne možemo reći Isus je ponio grijehe za mene, pa ja mogu živjeti kako ja hoću. Ti ako živiš u Isusu Kristu, ako si obraćenog srca, ako si obrezanog srca, ti više ne želiš griješiti, jer živi u tebi Krist, jer sve gledaš kroz prizmu Isusa Krista. Što bi Isus rekao za ovu moju situaciju? Bi li se njemu svidjelo način na koji ja sad s ovom osobom pričam, način na kojem rješavam spor tamo sa onom drugom osobom? Živjeti u Isusu Kristu je naše spasenje. I mi sebe spašavamo, možemo se spasiti od čistilišta upravo po životu u Isusu Kristu, po osluškivanju njegovog glasa, vršenju njegove volje i naravno po tome što je Isus Krist pribio na križ moju zadužnicu. Jer je nemoguće živjeti u potpunosti prema zakonu. Zato budemo u zahvalnosti Bogu, budimo u potpunoj poniznosti i budimo u podložnosti. Što Isus želi od moga života? To znači, brate i sestro, da si obraćen, da si obraćena. To znači da živiš s Isusom Kristom. Kada mrziš grijeh, bježiš od grijeha, ne podnosiš grijeh. Ali nam je živjeti milosrdno poput Isusa, što ćemo sada čitati u čitanju Svetog Evanđelja po Luki. Jednom je Isus na nekom mjestu molio. Čim presta, reče mu jedan od učenika: Gospodine, nauči nas moliti kao što je i Ivan naučio svoje učenike. On im reče: kad molite, govorite: Oče, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, kruh naš svagdanji daj nam danas. I otpusti nam grijehe naše, da i mi otpuštamo svakom dužniku svojem, i ne uvedi nas u napast. I reče im: tko to od vas ima ovakva prijatelja? Pođe k njemu o ponoći i rekne mu: prijatelju, posudi mi 3 kruha. Prijatelj mi se sputa svratio, te nemam što staviti predanj. A onaj mu iznutra odgovori: ne dosađuj mi, vrata su već zatvorena, a dječica sa mnom u postelji, ne mogu ustati da ti dadnem. Kažem vam, ako i ne ustane da mu dadne zato što mu je prijatelj, ustaće i dati mu što god treba zbog njegove bezočnosti. I ja vama kažem, ištite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Doista, tko god ište prima i tko traži nalazi, i onomu tko kuca otvorit će se. A koji je to otac među vama, kad ga sin zaište ribu, zar će mu mjesto ribe zmiju dati? Ili kad zaište jaje, zar će mu dati štipavca? Ako dakle vi, iako zli, znate dobrim darima darivati djecu svoju,
koliko li će više Otac neba obdariti Duhom Svetim one koji ga zaištu. Riječ Gospodnja. Evo, braće i sestre, pročitajte ovo prekrasno evanđelje, osluhnite što vama progovara ova riječ, na koji način se ona odnosi na vas i na vašu životnu situaciju. Vidimo, Isus je opet na nekom mjestu molio. Samo kratko se osvrćem na ovu riječ. Isus se molio. Isus se opet molio. Ako Isus se treba moliti, koji je trojedini Bog, koji je došao s neba, koji zna tajne Oca Nebeskoga, on ima potrebu biti u molitvi. Kakva li je tek naša potreba, braćo i sestre? Kolika li je tek naša potreba? Nemojmo zanemariti to vrijeme koje nam je provesti sa Gospodinom. Barem sat vremena dnevno, braća i sestre, nama je potrebno. Ako ćemo pravo, mnogi klijenti mi kažu, ni sat vremena mi nije dovoljno. Dok ja pročitam, dok ja istražujem remu za sebe, dok ja proklamiram tu remu, da me Gospodin ohrabri u tome, da vidim na koji način se ona odnosi na moju životnu situaciju, pa na neki način i preformuliram tu remu u svoju vlastitu molitvu, pa onda kad ja uđem u prisutnost Isusa Krista, pa dok se ja podružim sa Isusom, razmišljam o Isusu, razgovaram s Isusom, dok ja dođem u molitvu po 5 točaka, dok ja zahvalim i tako dalje, kažu, često mi klijenti kažu, meni sat vremena nije ni dovoljno. Vidimo koliko je bogat sadržajem ovaj način molitve. Kada kažete bilo kojem vjerniku koji nema naviku moliti, trebalo bi sat vremena moliti, svaki će reći, pa šta ću raditi sat vremena? Pa i da pročitam sad tu nešto i šta ću ja sad sat vremena stajati na tim. A vidimo koliko je ovo djelotvoran način. Prigrlimo, zagrlimo ovaj način, neka nam bude blizu, neka nam bude utkano u nas, naš stil života, ovaj način molitve. Boravimo u prisustvu Gospodnjem, jer je Isus imao tu potrebu, pa je imaj i ti. Znaj, ako je njemu trebalo da onda 1000 puta i više, treba i tebi i meni. On nas uči moliti, kaže Oče. Isus nam kaže Oče. Mi smo po Isusu dio trojstva. Po Isusu ja sam sin, ja sam kćer i tu je Duh Sveti. Otac, ja u Isusu Kristu i Duh Sveti. Isus nam ovdje uči da Bog je tvoj Otac. To ti Isus govori. I daj napokon osvijestimo to, braće i sestre, da mi hodamo u autoritetu djece Božje, da imamo vlast činiti ono što su činili Isusovi učenici, odnosno ono što Isus čini, kaže i veća ćete djela činiti. Imamo tu vlast, a nismo svjesni toga. Ne koristimo je. Mi smo poput prinčeva, princeza koji hodaju odrpani po svijetu jer nemaju blage veze da je njegov otac da je kralj. Njen otac da je kralj. Brate i sestro, gledajmo osvijestiti, gledajmo možda danas i meditirati to Oče, da je Bog moj Otac. Gledajmo kako hodati u autoritetu djece Božje, ali isto tako gledajmo što to znači ako sam ja kćer Božja, kako se ja trebam ponašati, kako se ja trebam odjevati, kako se ja trebam odnositi prema braći i sestrama. Sve što je Isus radio je za druge. On je stalno zagovarao nekoga, on je stalno nekoga ozdravljao, oslobađao, poučavao, spašavao duše, brojne duše. Braće i sestre, nasljedujmo Isusa Krista, preuzimo odgovornost i uživajmo pogodnost toga što smo djeca Božja. Mi smo djeca Božja i mi kada zavapimo svome Ocu, a Isus nam je ovdje rekao slobodno reci Oče, to je tvoj Otac, kao i moj. Znamo da će on priskočiti, da će nas uslišiti, kao što je Psalam današnji rekao. Kad sam te zazvao, uslišio si me, dušu si moju pokrijepio. Sveti se ime tvoje. Braće i sestre, sveti se ime tvoje. Ime Božje je ime nad svakim imenom. Znači, on je moj Otac.
ali je on svet. On je neko kome se ja klanjam, neko kome se ja podlažem. Znači ne idem opet u elitizmu, to kažem oče pa je on moj otac pa sam ja sada u nekom povlaštenom položaju. Već sljedeća rečenica je sveti se ime tvoje. Već me vraća u poniznost. Ja jesam kćer, moj Bog je moj otac, ali je njegovo ime sveto. Njegovo ime, ne moje ime, njegovo ime je sveto od mojega oca. Ja se podlažem tome imenu, ja osluškujem što moj otac želi i nastojim vršiti njegovu volju. Želim vršiti njegovu volju. Dođi kraljevstvo tvoje. Dođi kraljevstvo tvoje. Znači da kao prvo ja živim u skladu sa zakonom koji vlada u kraljevstvu njegovom. Zakon kojih se pridržavaju njegovi anđeli, svi sveti, sva živa bića koja žive sa Bogom, žive u skladu sa njegovim zakonom. To je kraljevstvo Božje. Znači da to kraljevstvo Božje primjenjujem sada ovdje i govoreći, šireći evanđelje, šireći istinu drugima, širim kraljevstvo Božje jer će i drugi onda nastojati hodati i djelovati u skladu sa Božjim zakonom. Jer će i drugi onda osluškivati Božji glas. Jer šta rade anđeli? Osluškuju Božji glas i vrše njegovu volju. Što je Isus radio? Istu stvar nama je činiti isto. Ući u molitvu, osluškivati Božji glas i vršiti njegovu volju. Na taj način širimo kraljevstvo nebesko, usklađeni sa Božjim zakonom i Božjim glasom u nama. Kruh naš svagdanji daj nam svaki dan. Naravno da se ovo odnosi na kruh koji Gospodin svakako daje, ali tu molimo za uzvišeni kruh, tu molimo za kruh nebeski, tu molimo za Kristovo tijelo da nam da nam se ne uskrati. Pa braćo i sestre, Gospodin brine o nama, o svim našim tjelesnim potrebama, a mi se pobrinimo da dobimo i da zadovoljimo i duhovnu potrebu, a to je nahraniti se tijelom Kristovim. Gledajmo držati svoju dušu, dostojno primiti tijelo Kristovo. Znači ne možemo u velikom teškom grijehu ići na pričest. Gledajmo očistiti svoje srce, gledajmo se maknuti iz grešnog stanja ako živimo u grešnom stanju, braće i sestre. Ne možemo živjeti u grešnom stanju, znati da ćemo ponovo istu grešku sigurno napraviti i ići na svetu pričest. Moramo se maknuti iz grešnog stanja, promijeniti okolnosti, promijeniti navike, obratiti se Gospodinu i primati kruh naš svagdanji sa kojim molimo Gospodina da nam da svaki dan. Otpusti nam grijehe naše, ta i mi otpuštamo svakom dužniku svojemu. Vidimo kako lijepa tvrdnja. Mi molimo Gospodina da nam otpusti naše grijehe, jer taj mi otpuštamo, jer kao to se podrazumijeva kako mi svakako otpuštamo svakom dužniku svojem. Evo, braće i sestre, prilike da promislimo kako ja otpuštam dugove svojim dužnicima. A molim Gospodina da otpusti moje grijehe. Zato maknimo se, ponovo pozivam, iz bilo kakvog elitizma i sjetimo se iz svojih grešnih stanja. Kada vidimo drugoga da griješi, da je u grijehu, sjetimo se, ma bio sam i ja, bila sam i ja. Nekakav dio svojeg života, svi smo mi prošli po svih 7 glavnih grijeha, svoja grešna stanja. Nemojmo se uzvisivati zato jer smo se sada obratili, pa sada pazimo, pa sada nam je možda i nezamislivo napraviti nekakav grijeh koji smo možda prije učinili i čudimo se kako ga ovaj drugi radi. Ili sebe opravdavamo pa kažemo to su bile okolnosti, to nisam bila ja. To je česti slučaj, braće i sestre. Kada zamjeramo nekome nekakvu pogrešku koju čini prema nama, neki grijeh koji čini, odmah je to dio njegovog karaktera. Pa mi kažemo, on je takav, evo on je takav pa čini to što čini. A kad mi napravimo istu stvar, onda kažemo, to su okolnosti, to nisam ja. Da nisu bile ovakve, onakve okolnosti, ja to ne bih tako učinila. Pa uzmi taj princip pa ga primijeni i na drugome. Ajde prvo gledaj opravdati drugoga. Sigurno su takve okolnosti pogodovale da taj neko griješi. Oprostimo i zauzmimo se za drugoga.
zagovarajmo drugoga, molimo za spasanje drugoga, jer to Bog hoće. I ne uvedi nas u napast, braće i sestre. Duhovna stvarnost je da ćemo mi imati napasti do kraja naših života. To je duhovna stvarnost. I tu molimo Gospodina da nas ne uvede u napast, da nas poštedi te napasti, ali u isto vrijeme znamo da je nama hodati u poniznosti i zazvati Gospodina kada dođemo u napast, kada će zli tražiti da se nas kuša, kao što je tražio za Joba, samo se njega sjetimo. Dakle, braće i sestre, sjetimo se da je Bog moj otac, to je Isus rekao, da je naš otac, da je njegovo ime sveto. Znači, ja ne mogu biti nikako izjednačena s njime, njegovo je ime sveto, njegovom imenu se klanjam, pokoravam njemu i njegovoj volji. Dođi kraljevstvo tvoje, znači živimo u skladu sa Božjim zakonom i širimo kraljevstvo tako da drugima pričamo o evanđelju i o tim zakonima, tako da drugima pričamo šta je grijeh, šta nije. Često ljudi rade grijeh i da ne znaju da su u grijehu. Kruh naš svagdanji daje nam svaki dan, gledajmo krijepiti svoju dušu sa tijelom Kristovim, braće i sestre, odnosno čistiti svoju dušu da smo dostojni primiti tijelo Kristovo, da nismo u teškom grijehu. Otpusti nam grijehe naše, otpusti nam grijehe naše, toga molimo, jer je nama, braće i sestre, oprošteno. Otpusti nam grijehe naše, taj mi otpuštamo svakom dužniku svojem, jer je nama svaki grijeh oprošten. Nama je sve oprošteno. Mi nemamo pravo drugima zamjeriti, ne opraštati. Ponavljam, to ne znači da moramo biti bliski s tim osobama, najbolji prijatelji, ali opraštati svakako, moliti za tu dušu svakako, jer je i tebi oprošteno. Svaki grijeh, svaki tvoj prijestup je oprošten. To smo čitali u drugom čitanju, pa ću ponoviti. On i vas koji bijaste mrtvi zbog prijestupa i neobrezanosti svoga tijela, i vas on oživi zajedno s njime. Sjetimo se, braće i sestre, prije nego što upremo prstom, prije nego što poželimo da Božja kazna napokon djeluje u nečijem životu. Kažem vam, ako je ne ustane, da mu dadne zato što mu je prijatelj, ustaće i daće mu što god treba zbog njegove bezočnosti. Evo, braće i sestre, kada neko je uporan u nečemu, ne razmišlja o našim potrebama, o okolnostima, o teškoći situacije, kaže Isus, pa učini mu to zbog njegove bezočnosti. Zašto? Zato jer mu opraštam. Znači, sve i da nećeš mu pomoći jer ti je prijatelj, što bi u stvari bilo logično da pomognemo, zato jer mi je prijatelj, pa i ako mi se ne da, ustaću, ali sve i ako neću zbog prijateljstva pomoć, kaže pomozi zbog bezočnosti, odnosno pomozi jer si oprostio. Oprostio si mu bezočnost, upornost, nametljivost, nerazumijevanje tvojih okolnosti. I ja vama kažem, ištite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Zapamtimo tu remu. I ja vama kažem, Isus tebi sada kaže, išti i dat će ti se, traži i naći ćeš, kucaj, otvorit će ti se. Doista, tko god ište prima, tko traži nalazi i onomu ko kuca otvorit će se. Tko god. Znači, ne samo oni koji su jako dobri i oni koje Isus, Bog posebno voli, tko god. Znači, imajmo vjere. I ne možemo imati vjeru ako nećemo biti u prisutnosti Božje, sjetimo se i toga. Tražimo, braće i sestre, da će nam se, otvorit će nam se. Ali vjerujemo, kucajmo, budimo uporni, budimo blizu Gospodinu. Budimo blizu Gospodinu. Ako dakle vi jako zli znate dobrim darima darivati djecu svoju, koliko li će više Otac s neba obdariti Duhom Svetim one koji ga zaištu. Evo, braće i sestre, i ovog se često sjetim kada pomislim čuje li me Bog, želi li, namjerava li ikada odgovoriti na moju molbu. Sjetim se, pa čekaj malo, ako ja, iako sam zla, dobrim darima znam obdariti svoje dijete, koliko li više će znati moj Otac nebeski.
Ali moj Otac nebeski treba tajming, treba pravo vrijeme i za mene i za okolnosti u kojima se nalazim. Otac moj nebeski ne razmišlja samo o mojoj tjelesnoj potrebi, o duhovnoj potrebi koju imam. On razmišlja o mome spasenju. Gospodin nam daje dare kada je na naš rast, kada je na naše spasenje. Ako će nas nešto uništiti, onda to Bog sigurno neće nama dodijeliti. Zato gledajmo ono što molimo, prosimo, da prosimo kako bi se Bog kroz taj blagoslov proslavio. Gledajmo tako moliti i bit će nam, kaže Bog, Otac neba, obdarit će Duhom Svetim one koji ga zaištu. Zašto bi nam bilo važno da nas Gospodin obdari Duhom Svetim? Neko će pomisliti, pustiti Duha Svetog, daj ti meni novaca, daj ti meni kuću, daj ti meni što god nekome treba. A u stvari ono što trebamo su plodovi Duha Svetoga, a to su ljubav, radost, mir, strpljivost, velikodušnost, uslužnost, dobrota, krotkost, vjernost, blagost, suzdržljivost, čistoća. To je ono što trebamo. Nije ni kuća, ni zlato, niti bilo što materijalno, nego upravo ovo želimo i Gospodin nam to daje u bilo kojim okolnostima u kojima jesmo, daje stostruko više, ali evo, stojimo u Gospodinu, stojimo u njegovom zakonu, osluškujemo njegov glas, širimo kraljestvo nebesko, ništa nam sigurno neće nedostajati. Evo, braće i sestre, uđimo sada u prisutnost Isusa Krista. Uzmi dio za sebe iz Evanđelja, hoće li to biti Oče naš ili koji dio ti odgovara? I ja vama kažem, ištite i dati će vam se. Isus mi govori, i ja tebi kažem, tebi se obraća, tebe gleda sada. Išti, daće ti se. Traži i naći ćeš. Kucaj, otvorit će ti se. Ali provodi vrijeme sa mnom. Budi u strpljivosti sa mnom. Da možeš primiti, da se osnažiš za mnoštvo darova koje ti želim dati. Budi blizu, išti, traži, kucaj. Nema ga ko traži da neće naći, ne postoji. Jer tko god ište, taj prima. Tko god kuca, otvorit će se. Gledaj u mene, govori ti Isus. Gledaj u mene. Budi uporan, uporna. Ne posustaj. Vjeruj. Vjeruj da je moja vjernost do vijeka, da je moja ljubav do vijeka. Vjeruj. Jer ti želim pružiti. Želim te obdariti Duhom Svetim. Želim da imaš sve što ti treba. Ali znaj da ti prvenstveno treba spasenje. Znaj da je tvoja punina radosti u vršenju volje Božje. Kucaj, išti, traži pravu stvar. Znaš da je Otac nebeski toliko milosrdan, toliko obiluje blagoslovima, da ćeš dobiti i stostruko. Prvo traži da ostvaruješ Božji plan, da vršiš njegovu volju. Sve će ti se ostalo nadodati. Ostani u prisustvu Isusa Krista. Razmisli što to tražiš, išteš. Zbog čega kucaš? A zbog čega bi trebala kucati? Neka tvoj pogled bude usmjeren prema nebu, a ne prema onome što nemaš. Ostanimo u prisutnosti Isusa Krista u meditaciji. A mi idemo sada u molitvu po 5 točaka. Prva točka je
Zahvaljivanje. Hvala ti, Gospodine Bože, na novom danu, na daru života. Hvala ti što me i danas privlačiš k sebi, što me ljubiš, što me poučavaš. Hvala ti što mi daješ krov nad glavom, što si na izvorima mojih prihoda, što mi ništa ne nedostaje. Hvala ti, Oče. Hvala ti za svaki blagoslov koji mi daješ. Svaki dan primam mnoštvo blagoslova. Zaustavi video, promisli koji su to blagoslovi. Hvala ti za svako dobro koje smo učinili. Zaustavi video, promisli. Hvala ti za svako dobro koje su drugi meni učinili. Promisli. Hvala ti za sve lijepo što smo doživjeli. Promisli o svojim doživljajima i zahvaljuj Gospodinu. Sljedeća točka je pokajanje. Kajem se, Gospodine Bože, od svega srca svoga. Kajem se za moj elitizam, za moje uspoređivanje s drugima, za moje osuđivanje drugih, za moju želju da ti kazniš drugoga. Kajem se, Gospodine Bože, želim poput Abrahama biti dobročudna, velikodušna, poput tebe, Isuse, da molim za druge. Oprosti mi na mojoj taštini, na mom uspoređivanju s drugima, na mojem uznositosti na drugima. Kajem se zbog mojih strahova, zbog moje samovolje, zbog moje kontrole nad drugima. Oprosti mi, Gospodine. Priznaj svaki svoj grijeh sada. Iskreno se pokaj za njega. Priznaj svoju oholost, škrtost, ljenost, blud, zavist, neumjerenost u jelu i piću, srditost. Priznaj svaki grijeh, pokaj se. Odi na svetu ispovjed, odi u župu gdje možeš dobiti jubilejski oprost i zadobi potpuno oproštenje, odnosno oslobođenje od vremenite kazne. Možemo moliti potpuni oprost za sebe ili za jednu dušu u čistilištu. Evo, braće i sestre, to smo mogli raditi 365 dana, manje od pol godine imamo još pred sobom, pa koliko smo do sada iskoristili, gledajmo još više iskoristiti u ovoj drugoj polovici godine. Predajmo Gospodinu svoje srce i molimo Gospodina da primi naša srca, da uroni naša srca u svoju predragocjenu krv, da izliječi naša srca. Ostani u molitvi. Sljedeća točka je posvećenje. Posveti me, Gospodine, jer si ti svet. Ja ti posvećujem sebe, svoj život, svoje postupke, svoje odluke, svoje razgovore s drugima, svoje pobjede u danu. Sve ti posvećujem. Posvećujem ti svoje oči, svoj svoje uši, svoje srce, svoje ruke, svoje noge, sve svoje. Posvećujem ti svoje odnose, pogotovo one bliske, svoga muža, svoju ženu. Posvećujem ti svoju djecu. Posvetimo svoju djecu, molimo za svoju djecu, zamolimo Mariju da zaogrne svojim plaštem, kao kupolu neka učini nad našom djecom, da ih štiti od zla, da ih vodi prema Isusu Kristu. Posvećujem ti svoje roditelje, djedove, bake. Posvećujem ti braću, sestre, prijatelje, kolege, svaku osobu koju ću danas sresti, ja i Gospodine tebi posvećujem. Zaustavite video, posvetite vi sve ovo što je vama vrijedno, svoje blagoslove posvetite Gospodinu. Neka služe Bogu na slavu. Sljedeća točka je molitva za milost. Prvo što molimo je, molim te Bože da vršim volju tvoju. Pomozi mi da čujem tvoj glas i da imam snage činiti ono što ti želiš da činim. Dalje što molimo u zahvalnosti, kao što smo čitali u Evanđelju, u zahvalnosti kao da smo primili. Ako molimo za oslobođenje od ovisnosti, sebe ili člana obitelji, o bilo čemu, zahvaljujemo kao prvo za tu osobu. Hvala ti, Gospodine, za moj život ili za život te osobe. Hvala ti što me ili tu osobu oslobađaš od okova ovisnosti, od trebanja, od moranja, od željenja onog što ti ne želiš da ja želim. Oprosti mi zbog moje navezanosti, oprosti mi zbog mojih grijeha koje sam zbog svojih ovisnosti činila. Oprosti mi i molim te da sada napokon hodam u slobodi, da napokon vršim tvoju volju. Gospodine, ja vidim da ti mene iscijeljuješ, ti me ozdravljaš, ti me oslobađaš od moranja. Hvala ti na tome.
Hvala ti na tvojoj izobilnoj ljubavi, na tvome prisustvu. Hvala ti što napokon vidim smisao vlastita života. Što napokon vidim kako tebi mogu služiti, a ne gledati na sebe i na moje potrebe, na moj jad, na moju ovisnost. Hvala ti što si me oslobodio te kaljuže, te prljavštine. Hvala ti što sad napokon hodam u svjetlu istine, u svjetlu ljubavi, što mi daješ snagu da sada koračam kroz život kao tvoje ljubljeno, oslobođeno dijete. Slavim te, Bože. Hvalim te, Bože, svima ću svjedočiti tvoju ljubav, tvoju nježnost. Hvala ti što me oslobađaš moje ovisnosti. Evo, braće i sestre, nastavite moliti na isti način za bilo koju potrebu koju imate. A mi idemo sada u ratničku molitvu. Zazovimo Duha Svetoga. Dođi, Duše Sveti. Mi ti se otvaramo kao glinene, prazne posude. Ispuni svaku osobu, Duše Sveti, svaku osobu koja je sada ovdje u molitvi. Ispuni. Djeluj sada, Duše Sveti, mi te volimo, mi te iščekujemo, mi se tebi otvaramo, djeluj kroz svaku osobu, djeluj sada, djeluj, Duše Sveti, slavimo te, Duše Sveti, slavimo tvoje sveto ime, Gospodine. Hvala ti, Duše Sveti, hvala ti što nas sada ovdje ispunjaš, što djeluješ sada kroz nas. Odrecimo se, u stvari molimo u jezicima prvo. Tarha taranija, targadaranei, talahalai, šargadaranei, peregederenoi, talahalai, tagaragadaranija, tarha tarana, talalahala, pargadarana, taraka taranei, šegeregedereno, talahalai, paraha taranija, aragadarana, talalahalai, taraha tarana, pargadarana, paraha taranei. Slavimo tvoje sveto ime, Gospodine. Pakaraka taranei, telehele, telegelegeregederenija, šarka tarana, parha taranai, talalahalai, pelelei, teregedereno, pakaraka tarana, taragadaraka taranija, talahala, pallaha tarana. Slavimo tvoje sveto ime, odrecimo se. U ime Isusovo odričem se ovisnosti, u ime Isusovo odričem se svoje navezanosti, u sveto i moćno Isusovo ime odričem se elitizma, umišljenosti, uspoređivanja, ogovaranja. U sveto i moćno Isusovo ime ja primam oslobođenje. Odričem se duha bluda, odričem se duha pornografije, odričem se duha bolesti, duha siromaštva, duha navezanosti, duha nepraštanja, duha krivnje, srama, okultizma, u sveto i moćno Isusovo ime. Neka je prekinut svaki utjecaj zloga nad tobom i nad tvojom obitelji, svako generacijsko prokletstvo u Isusovo moćno ime. Neka je sada u tvome životu prekinuto. Svaki urok, svako čaranje, svako vještičarenje, svaka magija, neka su u Isusovo sveto i moćno ime sada prekinuti. Neka odstupi od tebe duh ovisnosti i navezanosti. Neka odstupi od tebe duh bijesa. Neka odstupi od tebe duh okultizma, neka odstupi od tebe duh vraćanja, neka odstupi od tebe duh bluda, duh pornografije, duh samozadovoljavanja, neka u Isusovo ime odstupi od tebe duh pedofilije, homoseksualnosti. Primi oslobođenje u ime Isusovo. Neka odstupi od tebe duh bolesti, duh depresije, duh smrti, duh suicidalnih misli, duh prisilnih misli, duh kompulzija. Primi oslobođenje u ime Isusovo, neka odstupi od tebe duh bijesa. Razbijam pečat autoriteta nad tobom da ne vrijediš, da nisi željen, željena, da nisi lijep, lijepa, pametna, uspješna. Razbijam pečat autoriteta nad tobom. Primi oslobođenje u ime Isusovo. Razbijam pečat neženstva. Primi oslobođenje u sveto i moćno Isusovo ime. Prikažemo Gospodinu svoje bolesti. Braćo i sestre, tražimo, kucajmo, molimo Gospodina, vjerujmo, primajmo od Božjeg izobilja. Neka nam bude po našoj vjeri. Stavi ruku na mjesto svoje bolesti. U sveto i moćno Isusovo ime proglašavam sada tvoje ozdravljenje. Proglašavam ozdravljenje od svakoga tumora i od svakoga raka. Primi ozdravljenje u ime Isusovo. Jednoj osobi ozdravlja respiratorni sustav.
Kralježnica ozdravlja jednoj osobi. Srce ozdravlja jednoj osobi. Gušterača ozdravlja jednoj osobi. Gospodin ozdravlja jedno dijete od njegove bolesti i od velike uznemirenosti. Gospodin sada stavlja mir na to dijete. Gospodin ozdravlja jednu osobu od poremećaja hranjenja. Gospodin ozdravlja jednu osobu od kožne bolesti. Te otvorene rane će se sada povlačiti. Zagovarajmo jedni za druge, braće i sestre. Molimo jedni za druge. Molimo u ovoj našoj zajednici u kojoj jesmo jedni za druge. I na koncu u autoritetu djece Božje, što nas ponovo uvjerava Sveto evanđelje da mi jesmo djeca Božja, zapovjedimo svakom zloduhu koji nas priječi da vršimo volju Božju. Zapovjedimo duše nemoći, duše ljenosti, izlazi iz mene van, presjecam svaku vezu s tobom, u moćno Isusovo ime ja primam oslobođenje. Duše laži, van iz mene. Duše prijetvornosti, van iz mene, presjecam svaku vezu s tobom. Duše elitizma, izlazi iz mene van, odlazi pod nož Isusova križa. Duše bluda, izlazi iz mene van. Duše homoseksualnosti, van iz mene. Presjecam svaku vezu s tobom u sveto i moćno Isusovo ime. Ja vežem tebe za dno križa i primam oslobođenje. Primam oslobođenje u ime Isusa Krista. Evo, braće i sestre, molimo na isti način. Vjerujemo, hodajmo u skladu sa Božjim glasom u svojoj nutrini, širimo kraljevstvo nebesko. Molimo, Oče naš, rečenicu po rečenicu u dubokoj vjeri. To je nasljeđe Isusa Krista koji je sam molio, pa odvojimo i mi to vrijeme za molitvu. Hodajmo u blagoslovima Božjim, jer to je put, braće i sestre. Ostanimo u Božjem blagoslovu do sutra.